U današnjoj emisiji, moji dragi gledatelji, želim vam nešto više govoriti i učiti vas o lješnjacima. Lješnjaci su drugi najomiljeniji orašasti plod u Europi, tako nešto u Sjedinjenim Američkim Državama, ali generalno u cijelom svijetu lješnjaci su omiljena namirnica. Što će se dogoditi u vašem tijelu ako recimo 30 dana zaredom pojedete samo jednu šaku lješnjaka organskog tipa svaki dan? Mislim da ćete se oduševiti. Saznaćete nutritivne vrijednosti, zdravstvene blagodati konzumiranja lješnjaka, kako ih trebate konzumirati, kako ih trebate tostirati, kako ih trebate spremati. Sve informacije o lješnjacima saznaćete u današnjoj emisiji. Lješnjak je prirodna energija u jako maloj količini. Lješnjaci su plodovi, a koriste se već tisućama godina u prehrani ljudi, i to sa razlogom. Samo 30 grama lješnjaka dnevno, a to je otprilike jedna šaka, sadrži više od 50% preporučene dnevne doze vitamina E. Lješnjaci u sebi imaju magnezij, imaju obilje zdravih masnoća i niz antioksidanasa koji čuvaju naše tijelo od raznih bolesti. Zato kažemo da su lješnjaci idealna svakodnevna grickarica. I umjesto čipsa uzmite šaku lješnjaka i vaše tijelo će vam zahvaliti i bit će sretno što će biti savršeno stanje za vaš organizam. I želimo naše lješnjake konzumirati, truditi se da kupimo organske lješnjake i koje su zdravstvene blagodati kada vi redovito koristite lješnjake. Moja prva informacija će biti vezana za pomoć našemu srcu i našim krvnim žilama. Možemo reći da lješnjaci su bogati mononezasićenim i polinezasićenim mastima koje su poznate po tome da štite srce. Redovita konzumacija lješnjaka može pomoći u smanjenju lošeg kolesterola i povećanju dobroga kolesterola. Također sadrže arginin, aminokiselinu koja potiče širenje krvnih žila i poboljšava protok krvi. U kombinaciji sa antioksidansima iz lješnjaka, to znači manji rizik od ateroskleroze, visokog krvnog tlaka i srčanog udara. Evo vam je moj praktični savjet: umjesto sendviča sa maslacem pojedite šaku lješnjaka sa integralnim keksom ili voćem za puno zdravije srce. Prva informacija: lješnjaci su dobri za zdravlje srca i krvnih žila. Druga informacija koja je isto nevjerojatno bitna: naši lješnjaci kada ih konzumiramo potiču funkcioniranje našega mozga, jer naš mozak savršeno funkcionira na mineralima i vitaminima i antioksidansima iz lješnjaka. Lješnjaci su bogati vitaminom E koji je ključan za zdravlje mozga i zajedno sa folnom kiselinom, manganom i omega 9 masnim kiselinama pomažu u održavanju mentalne bistrine, poboljšavaju pamćenje te preveniraju bolesti poput Alzheimerove bolesti i demencije. Vitamin E štiti moždane stanice od oštećenja, dok magnezij doprinosi boljoj komunikaciji između neurona. Praktičan savjet: ako ste umorni, ako mislite da vam je malo manja koncentracije, želite bolji fokus, uvrstite lješnjake u svoj svakodnevni doručak ili međuobrok. Pa treća informacija: da je redovito jedući lješnjake poboljšavate svoj imunitet i branite organizam od bolesti. Jer lješnjaci sadrže cink, selen, vitamin B6 i antioksidanse koji jačaju naš imunološki sustav. Redovita konzumacija lješnjaka pomaže tijelu da se brani od virusa, bakterija i kroničnih upalnih bolesti. Zdravi imunitet znači manje prehlada, brže zacjeljivanje rana, bolje nošenje sa stresom, što nećete vjerovati. Vi kad redovito konzumirate lješnjake, rekli smo da savršeno djeluje na funkcioniranje vašega mozga, međutim prirodan su način smanjivanja stresa, depresije i anksioznosti, jer potiču u našemu tijelu aktivaciju onih hormona koji nama izazivaju osjećaj ugode, a hormone stresa sa lješnjakom ćete smanjivati. Redovita krasna namirnica. Još nekoliko jako bitnih informacija. Redovito koristeći sam lješnjak je savršen za vašu kosu i ima učinak protiv starenja. Zbog visokog sadržaja vitamina E, cinka i zdravih masnoća, lješnjak djeluje antioksidativno i štiti kožu od preranog starenja. Poboljšava elastičnost kože, pomaže kod ispucale i suhe kože, te jača vlasište i kosu iznutra. Redovit unos vitamina E smanjuje vidljivost bora i tamnih mrlja, a masne kiseline hrane stanice kože i daju joj sjav, što nećete vjerovati.
Ako ste malo prije shvatili, djeluju na funkcioniranje srca i krvnih žila, sprečaju najgoru bolest ili najgore bolesti modernog čovjeka su kardiovaskularne bolesti. Kao što je i demencija je blizu najgorih bolesti modernog čovjeka i ona vam djeluje. Međutim, postoji još jedna bolest koja je abnormalnom porastu, možda najviše od svih, a ona se naziva dijabetes. Redovitom konzumacijom samih lješnjaka prirodno i smanjujete razinu šećera u krvi i kontrolirate razinu šećera u krvi. Zato želite uzimati lješnjak kao prirodan način kontrole i ne daj Bože sprečavanje ove teške bolesti koja se naziva dijabetes. I mi kada razmišljamo o samom dijabetesu, oni su jedna od najgorih bolesti modernog čovjeka. Međutim, lješnjaci su jako dobar izvor prehrambenih vlakana. I samo šaka može sadržavati 2 do 3 grama vlakana što pomažu u zdravlju crijeva i redovitoj stolici. Sprečavaju nagle skokove šećera u krvi i usporavaju probavu čime nam čine sitim na dugi vremenski period, što je jako, jako bitno za reći, što znači ako umjereno jedete lješnjake, čak preventivno djelujete na debljanje, možete čak i smanjiti kilograme, a ako ih jedete, kao što smo rekli, jednu šaku lješnjaka samo dnevno. Nećete vjerovati, lješnjaci su prirodan način pomoći zdravlju vaših zglobova. Svi koji imate artritske promjene u koljenima, kukovima, leđima, reumatoidni artritis, imat ćete koristi od redovitog konzumiranja samih lješnjaca. Lješnjaci kao takvi su jako bitni za regulaciju hormona i reproduktivnom zdravlju. Jer lješnjak podržava i ravnotežu hormona, a ovo je posebno važno kod žena u menopauzi, muškaraca sa niskim testosteronom i osoba sa hormonalnim disbalansom poput policističnih jajnika. Vitamin E i cink igraju ključnu ulogu u ravnotežu spolnih hormona, a zdrave masti su neophodne za stvaranje hormona uopće, što je jako, jako bitno za reći. Ono što vam želim, moji dragi, reći, evo vam samo za kraj par informacija kako vi možete lješnjak praviti u svojim kućnim uvjetima, kako ga trebate čuvati, pa da onda imate sve ove zdravstvene blagodati redovitog konzumiranja samoga češnjaka. Moja prva informacija će biti kako peći lješnjake kod kuće. I to će biti aroma koju nećete zaboraviti. Kupili ste sirove lješnjake, pa odlično, ali pečeni lješnjaci imaju intenzivniji okus, lakše se probavljaju i savršeni su za recepte. Evo kako ih pravilno istostirati. Zagrijte pešnicu na 180 stupnjeva. Rasporedite lješnjake na lim u jednom sloju. Pecite 10 do 12 minuta i povremeno ih protresite. Kad kožica potamni i počne pucati, gotovi su. Stavite ih u kuhinsku krpu, zamotajte, protrljajte i kožica će se skinuti vrlo lako. I to je savršeni način kako vi možete konzumirati sami lješnjak. Pokušajte ga istostirati. Savršena je situacija, što ću vam još preporučiti za kraj, moji dragi gledatelji. Vi lješnjake kao takve u onom sirovom obliku možete držati bez problema 6 mjeseci u nekakvoj staklenoj posudi. Vjerojatno ćete pojesti i ranije, međutim vi možete imati čak opciju i smrzavanja samih lješnjaka. Budući da lješnjaci sadrže mnogo zdravih masti, moramo paziti kako ih skladištimo. Najbolje ih je čuvati u hermetički zatvorenoj posudi, držati ih na hladnom i tamnom mjestu ili još bolje u hladnjaku. Tako mogu ostati svježi do 6 mjeseci, a ako ih zamrzite i do godinu dana. Izbjegavajte lješnjake koji imaju neugodan miris, promijenili su boje ili su pretvrdi ili suhi, to su znakovi da su pokvareni. Međutim, generalno, moji dragi gledatelji, kada konzumiramo lješnjake, značajno možemo poboljšati naše zdravlje na potpuno prirodan i siguran način. Prije nego što odete, moji dragi gledatelji, htio bih vam pokazati moj jedan drugi klip mog sljedećeg video zapisa. Kirikija u umjerenim dozama ima čak preventivno djelovanje na sami dijabetes. Jer vi kada uzimate zdrave masnoće, jako blagotvorno djeluje na funkciju vašeg šećera u krvi. Dakle, umjereno korištenje kikirikija preventivno djeluje na sami dijabetes. Ovaj moj sljedeći video zapis koji ću vam preporučiti biti će video zapis o konzumaciji samih kikirikija i njegovim zdravstvenim blagodatima. Ovaj kratki klip je s mog dugačkog video zapisa kojeg možete pogledati u ovom prozorčiću ovdje i ukoliko vas interesira kako sami kikiriki može pomoći vašem zdravlju, imate sad informaciju i o lješnjacima i o kikirikiju, a na mom kanalu i druge mnoge zdravstvene blagodati vezane za orašaste plodove.